U principu sam uvijek volio biljke, uvijek mi je bilo interesantno kako se to razvijaju, kako su na početku nejake, pa se onda razvijaju i popunjavaju svoj prostor ako im posvetite dovoljno pažnje. I eto, nekako je tako to uspjelo da se spoji ljubav prema biljkama i moja druga ljubav prema fotografiji, jer pohvalit ću se, radim slike sam, još uvijek malo sam i ponosan na to. Tako da nekako sam te dvije ljubavi ukomponovao i nastaje mali terarijum. Djeluje smirujuće, opuštajuće, to je u principu ono što je bilo na početku ideja, da se uživa i zato se i zove hobi. Svaki terarijum je na neki način unikatan i poseban u odnosu na želje ljudi koji nam naručuju. Tako da, ako imate neku ideju ili želju, kažete nam otprilike kako, šta biste željeli ili zamislili, onda mi se potrudimo da to bude baš personalizovano. U tome jeste bit svega.